Poštovani gledatelji, dobrodošli u Sliku Hrvatske. Prije 2 godine Kanada je ukinula turističke vize za hrvatske građane. Od tada raste zanimanje za odlazak u tu zemlju koja slovi kao zemlja mogućnosti i prosperiteta, u kojoj je relativno lako naći zaposlenje i osigurati egzistenciju. Željkica Lozo. Svakoga dana u Hrvatskoj 100 ljudi ostane bez posla. Ukupne brojke govore o gotovo 350.000 nezaposlenih. Dnevnim ritmom gasi se po 10 tvrtki i obrta. Ljudi ne znaju kako platiti kredite, režijske troškove i hranu. Ekonomska kriza tako je pokrenula novi val odlaska. Kanada, ili kako je često nazivaju, američka Norveška, zauzima visoko mjesto na popisu zemalja poželjnih za život i rad. Moj prijatelj je otišao gore prije godinu dana i otvorili su firmu građevinsku. I dobro im ide, super im je, zadovoljni su i kaže da se ne bi baš vratio nazad. I zove me već mjesecima i ja svaki mjesec razmišljam o tome, ali nikako da skupim torbe i da krenem. Tako da sam se odlučila sad otići u 7. mjesecu, ipak na 2 tjedna i vidjet. Rekao mi je da kad dođem dolje da će vjerojatno htjeti ostati. Kako bi potaknula gospodarski rast i povećala natalitet, Kanada se okrenula useljavanju novih stanovnika. Svake godine spremni su prihvatiti oko 250.000 imigranata. Hrvati su tu mogućnost objeručke prihvatili. U posljednjih 10 godina broj izdanih radnih viza utrostručio se i sada iznosi gotovo 300 viza. Stalni boravak uspjeva dobiti oko 200 osoba na godinu. Ljudi, poznanih, prijatelji od prijatelja, i znaju da sam ja u Kanadi i krene priča, pa kak ti u Kanadi, pa mi planiramo u Kanadu, pa kak si došao do vize i sve to skupa. I stvarno sam, baš ovaj posjet, 3-4 ljudi me pitalo baš konkretne takve stvari, stvarno žele van. Što se Kanade tiče, mislim, neusporediva ekonomska situacija u Kanadi sa ovom upravcom. Ima posla, kriza ih nije toliko zahvatila, dobro stoje, lijepa je zemlja. Od prošle godine programom Working Holiday mladima u dobi od 18 do 35 godina pruža se mogućnost jednogodišnjeg rada i boravka u Kanadi. Prvih 300 viza doslovno je planulo. Ove godine u Kanadu odlazi 300 novih mladih ljudi i to većina sa završenom visokom školom. To je program kojim se nudi da rade i uče, ali samo na ograničeno vrijeme od 1 godine. Ako žele kanadsko državljanstvo, moraju se vratiti u Hrvatsku i prijaviti se za kanadsko državljanstvo. Prema imigracijskome planu, Kanada će primiti više od 260.000 ljudi ove godine. Više od polovice bit će primljeno u kategoriji ekonomskih imigranata. Među njima su i Hrvati iz BiH, koji ni u Hrvatskoj nisu mogli osigurati egzistenciju za svoje obitelji. O intenzivnim aktivnostima useljavanja u Kanadu svjedoče i mnoge internetske stranice. Uglavnom mladi koji su otišli preko programa Working Holiday donose informacije o tome kako se snaći u prvim danima života na dalekom sjeveru. Puno previše ljudi se javlja. Mislim da sam ovih godinu dana dobio dosta, jako puno mailova, možda preko 500, možda 1000 na pomalim brojem. Ali jako puno ljudi zanima kakva je situacija u Kanadi, da li ima posla, ne. Tu uzmete samo rezime, životopis, odete u neku tvrtku, predate ga tamo, možda će vas sutra zvati, možda za 2 dana. I ovdje jednostavno mogu napraviti puno više stvari u životu, bez faksa, jer sam faks zamrznuo u Hrvatskoj, nego što ću tamo napraviti sa faksom u trenutnoj situaciji, ne. I zapravo da vidim da će u Hrvatskoj biti sutra, preksutra, možda za 1-2 bolje, razmišljao bi o povratku, ali jednostavno ne vidim da će to ići, da bi bolje. Dodali se svemu tome porez od samo 5%, organizirano zdravstvo, upola jeftinije gorivo, briga za ekologiju te promoviranje raznolikosti, ne čudi što je mnogim mladim Hrvatima Kanada među najpoželjnijim zemljama za život. Unatoč svim prednostima života u Kanadi, naš se sugovornik doselio u Zagreb. Bogu hvala. Za razgovor o današnjoj mladoj generaciji u Hrvatskoj sigurna sam, on nam je najbolji sugovornik. U Slici Hrvatske pozdravljam studentskog kapelana u Zagrebu, don Damira Stojića. Hvaljen Isus. Navijek. I dobro nam došli. Hvala lijepo. Evo, prije same analize ovog novog vala iseljavanja, ja bih htjela malo šire. Vi ste svaki dan u kontaktu s mladima u Zagrebu i u cijeloj Hrvatskoj. Oni su naša sadašnja i buduća slika Hrvatske. Što ih najviše tišti? Po vašem mišljenju, koji su im glavni problemi? Inače, mogu se temeljiti na one razgovore koje sam danas išao. Dakle, prije nego sam došao u studiju, ja sam imao 5-6 razgovora danas.
strah, depresija, otuđenost. Evo. Ali strah je broj jedan. Dakle, jednostavno strah. Od čega? Pa fobije. Ja isto nikad nisam o strahove. Dakle, ja to teško mogu shvatiti, ali jedna djeca su uplašena, neće uspjeti, da strahovi od nešto zlo će se dogoditi. Zaista je to problem. Također otuđenost, osjećaj manje vrijednosti, kompleks krivnje, tako. U kojem kontekstu otuđenost? Otuđenost od ljudi, odvajanje od ljudi. Možda je to povezano što svaki ima wireless. Pa, gledaj, ako neko provodi satima pred ekranom, teško da on može normalno komunicirati sa čovjekom. I ako to godinama traje, oni traže intimu i traže ga na kompjuteru. Ja? I stvaraju si profili, lažni profili. Jedan umjetan život. A onda kad ga stvaran život ošamari, da on mora ići na razgovor, na intervju, ne snalaze se. Ja? I to je veliki problem. Pa za odlazak vani. Potpuno se slažem s ovim prilogom. Uh-huh. Okay? Dakle, Kanada je broj jedan. Ja njima kažem, nemojte misliti kad dođete tamo da će svaki tvoj problem nestati, jer neće. Biće i drugi problema. Ostavljaš svoj korijen, ostavljaš svoj roditelj, ostavljaš svoj prijatelj. To nije mala stvar. I susreo sam neke, meni je najsimpatičnije bilo kad sam došao, imao misu, jedna djevojka koja je bila u studentskom domu kad je bila peta godina, i već 5 godina je prošlo. I ja sam se pojavio na oltar, ona nije znala i ona se rasplakala. Ono, jer je dolazila na Savi, na vjeronauk i tako. I kaže ona sve divno, i ima divnog muža i sve to, ali ta otuđenost je tamo. Ne možeš biljku presaditi, kamoli čovjek. Tako da, jako teško, ali ja razumijem. Ja zaista, u zadnjih godinu dana, zadnjih par mjeseci, zaista razumijem oni koji odlaze. Tako da, ja više ne odgovaram nekoga. Mm-hmm. Naprosto nije fair da jedan student koji dobiva dekanovu nagradu, rektorovu nagradu, studira i ne može naći posao. Tako da, a kad odlaze, ja, kakvo je raspoloženje? Je li imaju volju, uopće želju se ikada vratiti u Hrvatsku ili odlaze za uvijek? Kako ne, ona postanu veliki Hrvati. A je li? Je, kako ne. I dijaspora. Ma dijaspora je dijaspora. Tako da i imaju. Ali, to se nije promijenilo, znači? Da, ne. Ono čeznu za tim, kako ne. Ali teško je to. Težak je povratak. Puno lakše otići nego se vratiti. Vi ste među studentima i među mladima, znači čak i školarcima, poznati i po svojim predavanjima teologija tijela. Kada držite ta predavanja, mora se stvarno doći na vrijeme, jer inače se ne može ni ući u dvoranu, to sam se i sama uvjerila. Jednom sam ja zakasnio, nisam mogao ući. Ste mogli ući, niste. Evo vidite, da, jako da. Su posjećeni. Zašto sam to sada potaknula? Isto je vezano, znači uz tu generaciju. Statistike pokazuju da je globalni trend, pa i hrvatski, da mladi sve ranije stupaju u seksualne odnose. Uh-huh. Mene sad zanima, vi ste radili i radite teologiju tijela, predajete, u kontaktima ste s njima. Kako se to odražava na njihovu spolnost, na njihov razvoj? U kakvom su stanju naši mladi po pitanju seksualnosti? Pa prvo bih rekao da imamo najnovije. Izgleda u Americi ima jedan trend drugačiji. Dakle, dojam je svi to rade i svi mladi će to nužno raditi. Ne bi se baš tim složio. Iako hrvatske statistike govore tamo 17 godina, ali zanimljivo, u SAD-u, ja to pratim, zaista se bavim tom tematikom, u SAD-u lagano se to mijenja. Dakle, lagano ta dobna granica se mijenja. Dakle, Amerikanci, američka mlađarija kasnije stupa. Dakle, to je zanimljivo. Ja samo znam da to područje seksualno zahvaća cijelo biće. I kad tu čovjek bude ranjen, cijelo biće je ranjeno. Ja, ako se spotaknem u kamenu i malo nogu, noga me boli, ja to malo zavijem. Ako se tiče seksualnosti, kad je tu čovjek ranjen, bilo djevojka, bio momak, to su veliki, veliki problemi. Jer teološki, to je način kako smo najslični Bogu. I tu zadiremo ono najsvetije. I ako smo tu gazili po nečije dostojanstvo i neko po naše dostojanstvo, to su veliki problemi i upravo se ja bavim s takvim mladima koji dolaze i koji imaju duboki, duboki problema zbog toga. Tako da zaista treba o tome govoriti i ovo nije za mene ni vjersko pitanje zapravo, jer je to opće ljudsko pitanje. Da, to što crkva ima svoje mišljenje i svoj nauk, to je druga stvar, ali ovo se tiče svakog čovjeka, i ateist i agnostik to zna. Ja nikad ne nastupam sa zapovjedima, moraš ili nemoj ili grijeh, to ne. To,
to ne. Nego ja idem, ok, ajmo mi vidjeti šta je to. Postoji neka istina o tome. Ljudi sami to kuže. Ljudi sami shvate. Tako da, to je taj pristup od Ivana Pavla II. Što pali kod mladih. Jer ja ne mogu ništa natjerati vas. Ne mogu, crkva nema svoju vojsku, ima neku vatikansku svičarsku gardu koja navodno ne zaoštrava svoje koplje. mi nemamo svoj zatvor, mi samo nudimo. I kad tako kažeš, oni kao, zanimljivo, ja, samo se nudi. I poslušajte, evo jedna, dakle, vi znate ovu drugu poruku, tako zvani safe sex. Ovo je jedna druga poruka. I ja sam uvjeren, kad bi stao pred mojim studentima i rekao, znate šta, Bog vas ljubi, voli, sve će oprostiti, radite što hoćete, drugi tjedan ne bi me niko došao. 100%. Ali ja baš dižem standard, visoko. I zazivate ih zapravo da budu savršeni. Da, ja mislim jedna cijela revolucija se događa. Puno, mladi parovi baš žive taj kršćanski život i stupaju u braku i baš ono, jedan brand, ja to zovem katolički brand, ono, it's cool to be Catholic, ono, znaš, po studentskim domovima, osjeti se, nešto se događa, Bogu hvala. Evo, sad ćemo pogledati kratki isječak o još jednoj takvoj zanimljivoj temi, dakle, riječ o abortusu, pa se vraćamo u studio. I've got two daughters, nine years old and 6 years old. I'm going to teach them, first of all, about values and morals, but if they make a mistake, I don't want them punished with a baby. I don't want them punished with an STD at the age of 16. What would you do at the federal level, not only to ensure access to abortion, but to make sure that the judicial nominees that you will inevitably be able to pick are true to the core tenets of Roe v. Wade? Well, the first thing I'd do as president is sign the Freedom of Choice Act. That's the first thing that I'd do. And that essentially adding an additional doctor who then has to be called in an emergency situation to come in and make these assessments is really designed simply to burden the original decision of the woman and the physician to induce labor and perform an abortion. Thanks to all of you at Planned Parenthood for all the work that you are doing for women all across the country and for families all across the country and for men who have enough sense to realize you're helping them all across the country. Evo, jedan od najutjecajnijih, ako ne i najutjecajniji političar na svijetu, prokomentirajte ovo kratko. On čak ne voli, po njegovim zakonima i odluke koje vrši, on čak pritišće ljude, djevojke, da to rade. Dakle, pro-choice bi zaista bilo da čovjek ima izbor između rađati i pobaciti, jel? On ide, on je radikalniji, gdje on je smanjio zakonske odredbe da djevojka može dobiti informaciju ili pomoć da rađa, nego sve ide u korist pobačaja. Ja sam vidjela ovaj letak. Kaže, preživjela sam pobačaj. Ja sam se iznenadila, ne znam je li to naši gledatelji znaju. Ja nisam znala. Dakle, današnja 18-godišnja djevojka svjedoči o tome kako je trebala biti pobačena, abortirana. Preživjela je to. I još napominje da je bio na snazi stari zakon koji je vrijedio do Bushova zakona, ona bi bila naknadno zadavljena ili ostavljena da umre. Dakle, ako gledatelji se sjećaju ovaj prilog, odličan prilog, gdje on kao senator je bio za, a i kao predsjednik, takozvani, mislim da ću gledatelji razumjeti, partial birth abortion. Okay. Šta to znači? Kad već dopuštamo djevojci, odnosno ženi, da odluči na pobačaj, postoje neke indikacije gdje u pobačaju može se dogoditi da dio tog tijela ostane i sepsa ili infekcija se dogodi. Pa najsigurnije dopustiti da se dijete rodi, ali prije rezanje pupčane vrpce da se dijete ostavi da umre ili da se zadavi. To je takozvani partial birth abortion, dakle pobačaj u porodu. I on je već, Barack Obama kao mladi senator i pravnik, je napisao jedan članak gdje on je opravdavao taj čin i jedini koji je kao senator to podržavao, čak ovi žestoki pro-choice senatori kao Hillary Clinton i tako dalje su bili protiv toga, on je bio za to. Ja? George Bush je koristio svoj veto protiv toga. Zaista sad ne pratim toliko, ne znam da li on podigao taj veto. Pratite li situaciju u Hrvatskoj? Pratim. U Hrvatskoj pratim, da. I vaš komentar na stanje u Hrvatskoj? Glede ovog pitanja. Da, pa ja, evo, imamo stari zakon na snazi od 12. tjedna. Djevojka, odnosno žena, može pobaciti. Ja mislim da je to pretužno. Imamo s jedne strane zakonske odluke, odnosno sudske odluke na Europskom sudu i drugim mjestima gdje je
život počinje začećem. U hrvatskom ustavu piše da moramo štititi život i imamo apsurd što dozvoljavamo pobačaj u 12. tjednu. Iako imamo hrpu slučajeva, nažalost, i zadnje vrijeme USKOK je najčešći gost u našim bolnicama, gdje doktori lažiraju tjedan trudnoće da bi oni mogli zakonski izvršiti pobačaj. Postoji jedan slučaj u medicini potvrđeno gdje zaista spašava život majke. To je kancerogena maternica. I to i crkva nekako podržava. A sve ovo drugo je nekako izmišljeno. Da bi mi mogli imati taj komoditeta kao što Barack Obama, da ne budemo kažnjeni djetetom. To je strašna izjava. Strašna izjava. Evo, moglo bi se o tome još šire. Idemo još na jednu zadnju temu. Pripremili smo još jedan isječak, odnosno montirali smo nekoliko dijelova emisije Otvoreno od 15. svibnja 2012. Pa pogledajmo. Statistički 8 država u Europi priznaje istospolni brak. Belgija, Island, Luksemburg, Nizozemska, Norveška, Portugal, Španjolska, Švedska. A 14 ih priznaje istospolne zajednice, odnosno registrirana partnerstva. I u nas je stiglo vrijeme promjena. Iako je još 2003. Hrvatski sabor izglasovao zakon o istospolnim zajednicama, čim je prvi put priznato njihovo postojanje, većih pomaka nije bilo. Sada premijer Zoran Milanović navodno ostvaruje predizborna obećanja Kukuriku koalicije i najavljuje veću pravnu sigurnost homoseksualnim parovima i registraciju partnerstva. Nadam se da je to u redu ljudima u Hrvatskoj, jer to je naprosto oblik jedne društvene empatije i pristojnosti. I prostor slobode. Dakle, mi s ovom politikom želimo širiti prostor slobode. Pa ja vjerujem da je budućnost jednog dana sigurno to da se omogući posvajanje djece istospolnim parovima. Međutim, u ovom trenutku mi moramo biti svjesni činjenice da živimo u jednom ipak još uvijek konzervativnom društvu i to naravno ne znači da istospolni roditelji ne bi bili odlični roditelji. Oni bi vjerojatno čak i bili u mnogo slučajeva i bolji roditelji od heteroseksualnih parova. Ja nisam ni za istospolne brakove, ja jako često govorim kolegama i kolegicama iz seksualnih manjina da mi nije jasno njihova fascinacija u principu brakom. Pa evo, gospodin Štulkoper isto tvrdi da zapravo da su homoseksualci danas najviše zainteresirani za brak. Pa ključno je, mislim da oni imaju jednaku razinu prava. A da li će se ta zajednica zvati brakom ili ne, ja osobno smatram da je brak patrijarhalna zajednica i da bi istospolne zajednice u stvari trebale raditi na nekom rastakanju braka. Tako. Treba li legalizirati istospolne brakove? Da, 17%, ne 83%. Evo, može kratki komentar. Pa, evo, drago mi je za ove pitanje, 83%. Ja mislim da je to taj hrvatski neki duh. I to niti je lijevo, niti je desno, niti je liberalno, niti je konzervativno, nego je istina. Istina nije liberalna, ni konzervativna, istina je istina. Evo, brak je zajednica jednog muškarca i jedne žene. Ja bih rekao da Bog ima patent na brak. I možeš na Trešnjevačkom plac kupiti neke leviske koje nisu ori džiđi, ali i možemo mi sklapati neke stvari, možemo i tri para i tri para vjenčati. I to je sljedeći korak. Čim mi diramo u definiciju braka, onda poligamija i šta ja znam već. Tako da, to je strašna stvar. Mislim, i samo bih komentirao ovo za djecu. Medicinski, fiziološki dijete dolazi na svijet putem medicinske tvari, genetski materijal koji samo može dati muškarac i žena. Ja vjerujem da emotivno, psihički, psihološki dijete ima pravo primati ono što može dati muškarac i žena. Kao biološki što dolazi na svijet putem jajnih jajašce i spermije, nešto nužno od žene i od muškarca, tako i emotivno, tako i psihološki. Zato za mene dopustiti da jedan par, homoseksualni, lezbijski, posvaja dijete je nasilno. Premijer Milanović je u Isičku smo čuli rekao kako stvaramo prostor slobode. Da. Ovdje ću se vratiti još jedan put na ovu djevojku koja je rekla da je preživjela pobačaj, koja vapi i kaže da je ona u jednom trenutku skoro izgubila život, skoro su ju ubili u ime slobode i ženskih. Slobode, da, da. Što je sloboda? Evo, ja bih ovako rekao, na istočnoj obali SAD imamo kip slobode. Ja predlažem da upravo u San Francisco naprave kip odgovornosti. Hvala što ste bili gosti Slike Hrvatske. Hvala lijepo, Bogu hvala. A sada nešto sasvim drugo. S Borisom Ljubičićem razgovarali smo među ostalim o Hrvatskom proljeću i o novo izabranim predsjednicima HDZ-a i Srbije.
Nedavno se na tržištu pojavila nova knjiga za koju ste radili dizajn naslovnice. Riječ je o Hrvatskom proljeću 40 godina poslije. O čemu je zapravo riječ? Pa zanimljiva je ta okrugla brojka 40 godina poslije i pitanje je što danas misliti o Hrvatskom proljeću. Pa sam ja započeo zapravo ovako sa jednom pastom za zube koja se zove Signal i koja ima slučajno tu crveno, bijelu i plavu boju u sebi. Sam pokušao napisati taj broj i činilo mi se da je to vrlo zanimljivo. I onda za finalno rješenje je to trebalo izgledati tako. No, s obzirom da se radi o povjesničarima koji različito misle o tom vremenu, trebalo dati više rješenja. Meni se činilo da je onda ovo možda još adekvatnije. Radi se o tome da trobojka koja ide, ona se na neki način zaokreće i pretvara u izmjenične kvadrate koji opet čuvaju crvenu, bijelu i plavu boju. Finalno je ipak zaključeno da ide nešto elegantnije. Dakle, ova je knjiga rađena u srebru, srebrni je tekst gdje se reflektira se. Radi se o tome da je riječ Hrvat na vrhu, a da su se oko nje ova druga slova grupirala. Dakle, one su se malo nagurala, nepravilno su malo složena, zgusnuto, kao što su se ljudi okupljali u to vrijeme. Važno je reći da su tu tri zapravo zajednička nakladnika. Prvi je centar Miko Tripalo, tu sam radio ovaj logo, ako ga kamera može povećati. Dakle, lik Tripala je ugrađen u riječ Tripalo. Tu je onda Filozofski fakultet. Međutim, želim se osvrnuti na ovaj tu logo koji mi je zapravo čudan. To je logo Fakulteta političkih nauka. Radi se o tome da je tu jedan crveni kvadrat, ali i crni. Oni naime namjerno hoće reći da u Hrvatskoj postoje crveni i crni. Logično je da u Njemačkoj postoji crveno i crno jer imaju to u zastavi. Ali ne vidim zašto bismo mi imali crveni i crni. Očito se misli na nekakva vremena u kojima je kao ta crna politika vladala, međutim nje danas nema. I ne razumije zašto propovijedaju tu priču da smo mi crveni crni. Prije nego što nastavimo razgovor o Hrvatskom proljeću, ja bih se kratko vratila na vaše rješenje koje ste nazvali Signal. Naime, poruka mi je jasna, Signal. A ima li kakva poruka u tome ili što ste htjeli s time reći da je riječ o pasti za zube? Pa radi se o tome da je prošlo puno vremena i da zapravo u tom rješenju ja poručujem, dakle rješenje su različite, poručujem zapravo da ništa drugo u tome više ni nema. Da je to zapravo davno prošlo svršeno vrijeme. Možda je važno reći da je mnogo ljudi iz tog vremena prešlo u ovo novo vrijeme. Ja sam ih malo slobodnije nazvao 71-aši. Dakle, ti 71-aši, pošto je to bilo 71-e, su ušli u politiku 90-ih godina i mislim da nam to nije bilo baš dobro. 71. u to doba je Tito ugušio i Hrvatsko proljeće i pokušao je zatrti tu ideju Hrvatskoj kao takvu. Tjednik jedan u Hrvatskoj, dosta čitan, je izdao ovu knjigu. Pa možete malo prokomentirati, vi ste zapravo i donijeli. Pa u toj knjizi ima puno fotografija, oni su čak rekli da je broj fotografija 120, jer je 120 godina prošlo od njegovog rođenja i tako nešto. Međutim, znate šta, ti dijalozi koji se vode oko tog lika su zapravo na neki način zamaskirani ciljevima onih koji vode te razgovore, pa imamo suprotstavljanja jedne i druge vrste i tako dalje, tako da se ne vidi neka razrješnica, recimo kao primjer trg koji se zove po njemu i tako dalje. I zato sam ja zapravo pokušao napraviti nešto drugo. Ja sam pokušao oformiti lik, mi ga sada ovdje vidimo, međutim, on je zapravo tepih i po njemu se hoda. Dakle, to je veliko 4x3 metra i zapravo se ne vidi. Dakle, netko će po njemu hodati, a da neće znati po čemu hoda, ili će možda znati pa će baš zato hodati, ili će možda kupiti taj tepih baš zato što je taj lik na njemu i što ga on želi imati doma. Dakle, jednostavno radi se o tome da je tu jedno slobodno razrješenje jednog drugog nivoa koje nije zapravo ona jasna politička slika unutar koje postoje jedna i druga strana koje vode dijalog o tom liku. A taj lik je u stvari bio vladar jednog prostora na kojem su bile nacije, među njima naravno i Hrvatska, koje nisu imale sasvim jasnu sliku, nažalost, duže vrijeme. I on se postavio u mjesto vladara prije njega, a taj je bio ni manje ni više nego kralj. Dakle, on je bio kao neka vrsta zamjena za njega i zapravo je doživotno vladao.
doživotno toliko da sam se ja volio u šali reći da Amerikanci vole svoje predsjednike ubijati, a naši umiru sami. Vratimo se ipak iz tog dijela hrvatske prošlosti opet u našu današnjost. Prošli vikend su obilježila dvojica Tomislava. Jedan je Nikolić, drugi je Karamarko. Vi ste se svojedobno zalagali da se naša autocesta zove autocesta kralja Tomislava. Ona je, nažalost, evo, Dalmatina. Pa recite, gospodine Ljubičiću, u kojim smjerovima to danas ide Hrvatska i njezina okolica? Već su neki se upustili u taj komentar da postoje dva čovjeka istim imenom i različitim prezimenom, pa su time htjeli reći i neke političke razlike. Naravno da političke razlike postoje, ali bojim se u osnovi da možda i ne. Koliko smo vidjeli iz izjava koje su doprle do nas ovih dana, zapravo ne radi se o političkim programima, ni s jedne ni s druge strane, nažalost, a mene zanima zapravo naša strana, nego se jednostavno radi o na neki način tobože vraćanju nekim korijenima, vraćanju nekom početku, vraćanju nekom vremenu koje smo davno trebali preći. Možda je najbolji odgovor na to, vidite, HDZ se sada hvali da su oni proveli demokratske izbore. Dakle, a nisu još navodno ni sasvim demokratski, jer će tek biti, jer će tada biti mogućnost jedan čovjek, jedan glas. Dakle, radi se o tome da su oni tek ulaze u demokraciju. Trebalo je 20 i nešto godina da bi se eto ušlo u demokraciju. Pa možda da se vratimo na taj domaći teren. Dakle, Komunistička partija Hrvatske, koja se kasnije preimenovala u Stranku demokratskih promjena, koja je danas eto ima i zapravo glavnu ulogu u Kukuriku koaliciji i vodi državu, ona je sofisticirano gradila svoje vrijeme i zapravo puno prije napravila tu svoju demokratizaciju i učvrstila se na jednom modelu koji je kasnije preuzeo i HDZ, a to je broj članova. Dakle, nije ni važno imate li program, nego ako imate dovoljan broj članova, vi ćete vladati tom zemljom. Kako će joj biti, također nije važno, jer je vas većina koji imate neku knjižicu koju je podržavate. Dakle, meni se čini zapravo da su oni tu izjednačeni, samo sada su parametri takvi da je trenutno jedna malo jača, a sutra očekuju da će biti ova druga malo jača i tako dalje. Dakle, ne vidim zapravo neki viziju, program, politički cilj. Osim ulaska u Europu koji je došao sa strane. Možda čak treba reći i to da eto prije 2-3 dana smo slavili činjenicu da su nas primili u Ujedinjene nacije. Međutim, onako, znate, kad neko sluša sa strane pa kaže da su tada primili recimo i Sloveniju i Bosnu i Hercegovinu, zapravo i ne vidite da je to neki veliki događaj, ali se jednostavno o tome da je to jedan bio prirodni proces da se te zemlje prime u Ujedinjene nacije. Dakle, mi nikako da ostvarimo tu, da tako kažem, unutarnju svoju genetiku, da hoćemo biti Hrvatska i Hrvati, nego kad nam se nešto servira, onda mi to tobože slavimo kao da je naše. To je naše samo usput. Hvala što ste bili gost Slike Hrvatske. Hvala vama. Poštovani gledatelji, za kraj vas pozivamo da posjećujete naše web stranice koje nude bogate video sadržaje, opće informacije i aktualne vijesti. Pišite nam na našu adresu slika.hrvatske@hrt.hr. I dragi Hrvati u dalekome svijetu, nikako ne zaboravite. I vi ste slika Hrvatske. Bez vas ona jednostavno nije potpuna. Doviđenja.